Put oslobođenja, put povjerenja. Dodik je potvrdio da su tačni navodi o pokušaju utjecaja Velike Britanije na Bosnu i Hercegovinu kako bi se spriječio navodni utjecaj Rusije u regionu koji, kako kaže, ne postoji. Istakao je da su Britanci odobrili 9 miliona funti za sprečavanje ruskog utjecaja na Balkanu. Rusi su najkorektniji što se toga tiče. Rusi nemaju ovdje nikakve misije, nemaju ovdje medije. Ima Sputnik ovdje u Beogradu, u Bosni i Hercegovini nemaju ništa. Ovi tamo imaju sve, N1, RTL, Al Jazeera, Anadolija, kako se više zovu. Sve imaju tamo, nijednog ruskog medija nema i on kaže sprečavam ruske utjecaje. Kakve ruske utjecaje sprečavaju?